Minijature za radoznale. Arhetipovi esencijalnih ulja. Ova predivna biljka čest je ukras diljem Mediterana, sjeverne Afrike i zapadne Indije. Njezini mirisni cvjetovi rado privlače pčele i druge kukce, a blagodati su je velike. Značajna je kao eterično ulje i parfem. Od nje se pripremaju čajevi i različiti dodaci hrani, repelenti, a ima antiseptička i protuupalna svojstva. Arhetip lavande je majka, o čemu u današnjoj emisiji govori Zrinka Jezdić iz Aromavita instituta za aromaterapiju. Pa lavanda je biljka koja definitivno zaslužuje taj arhetip. Prepoznao ga je kao prvi puta naš otac aromaterapije koji je dao naziv aromaterapija, a on se zove René Maurice Getefaux, Francuz, koji je imao jednu nezgodu u svom laboratoriju i opekao se na neke kiseline i nije znao kako da si pomogne, pa je stavio ruke u lavandino ulje i momentalno je osjetio blagotvorni učinak u smislu smanjenja boli, nelagode, a kasnije kroz vrijeme i brzo zarastanje. I od tada je on nju nazvao majkom esencijalnih, odnosno eteričnih ulja, i tako je ona i ostala. S obzirom da je ona vrlo blagotvornog djelovanja i izvanrednog kemijskog sastava koji je apsolutno neštetan, dakle čak se možemo osloniti na nju i reći da se može staviti na kožu bez razređivanja sa običnim baznim uljem. Koliko je djelotvorna, koliko je neštetna, koliko je blagotvorna i koliko nas svakako podržava. S jedne strane je dakle taj dio, a s druge strane lavanda je jako umirujuće ulje, skoro pa sedativno, antidepresivno, ulje koje stvarno donosi neki mir, neku nježnost, brigu, brižnost, skrb, dakle sve one lijepe osjećaje koje inače ima majka, jel? Tako da je njena duhovna vibracija bezuvjetna ljubav, ono što je stvarno opet pripada majci. S druge strane, ne samo da je tako sve prisutna, svekolika, sve može, lavanda ima svoje neke specifičnosti unutar svoje vrste, ima ih više vrsta. Najvažnija i najtraženija i najčešća je lavandula angustifolia ili ti officinalis. Posebno je dobra ona koja raste na Mont Blancu na 3000 metara visine. Ima specifičan lijep miris, meni uvijek bude malo žao kad ljudi kažu asocijacija na lavandu da je moljac, jel, ili bakini ormari, baš bakini ormari, ajde, ali ovo mi je onak malo to je točno da je repelent, ali toliko je lijepa i toliko je bogata da bolje da se veže uz parfem, recimo, ne znam, ili uz zarastanje rana ili uz opekotine nego za moljice, ali bože moj, tako je bilo, ne? Tako su to ljudi shvatili njeno repelentno djelovanje, pa je tako ta karakteristika ide i uz njen arhetip. S druge strane, lavanda sa Mont Blanca je izrazito cvjetnog mirisa, jako je lijepa, naprosto stvarno govori 1000 jezika. Kada ju pomirišite, posebna je u odnosu recimo na naš lavandin ili na lavandulu veru ili ti budrovku. Sve one imaju svoju, naravno, specifičnost i ljepotu, ali ovo je baš onako full profinjena, jer raste, biva na 3000 i više metara nadmorske visine i ona je, naravno, skuplja. Grci su smatrali kako ova biljka dobro djeluje na širenje umnih sposobnosti, pa su imali običaj uljem lavande premazati čelo i tjeme. No čini se kako je Diogen, filozof poznat po svojoj mudrosti, u određenom trenutku došao do zaključka kako ga je znatno bolje utrljati u stopala i noge, jer će se na taj način njegov miris širiti odozdo prema gore, tako da će njime najzad biti obavijeno cijelo tijelo. Lavandu je poznao i Hipokrat,
On je puno toga pisao, Dioskorid je poznavao lavandu i on je napisao, on se smatra jednim od botaničara i napisao je knjigu u kojoj je obradio oko 500 i više biljaka. Lavanda je oduvijek dakle poznata. Davali su joj i mistična svojstva i ljekovita svojstva. Bila je prisutna u svim liječenjima zato što se vidjelo da nekako ublažava bolove i korištena je dosta u Epidaurusu. To je bilo poznato lječilište ili ti iscijelilište za tadašnji svijet gdje su se koristile te holističke razne metode, ne samo pijenje lijekova, koristile su se masaže, koristile su se boje, slikalo se, dramski iskazi, pjevalo se, čitale su se knjige i lavanda je tamo bila itekako prisutna kao nešto što je poticalo tako jedno izražavanje i s druge strane ili umirivalo određenu skupinu da bi ona mogla izvući nešto iz sebe. Kroz povijest dalje lavanda i dalje ima svoje mjesto kod raznih travara, iscijelitelja. Nostradamus je koristio lavandu, a na kraju on je bio liječnik pa je znao to razno bilje. U srednjem vijeku se također koristila u onim kljunovima, dakle što smo gledali po filmovima, to su maske u koje su se stavljale biljke, između ostalog i lavanda, tu je bio naravno i ružmarin, i timijan i kadulja, pa se disalo preko toga kako bi se spriječila zaraza. Isto tako kada je netko umro, pa isto se kadilo sa lavandom, dakle isto se koristila za tjeranje zlih duhova, stavljala se, znao se kod nekih zajednica, ne bi rekli narod, ali kod nekih zajednica su stavljali u lijes, kao da olakša i umiri i prijelazak na drugu stranu, a danas je lavanda respektabilno ulje koje se koristi u aromaterapiji, kliničkoj aromaterapiji, za nesanicu, protiv bolova, smanjenje bolova, za antinociceptivno djelovanje, u kozmetici, estetici, kao regenerativno ulje, apsolutno ima svoje mjesto i uvijek kažem da nema šanse ako volite ulja, volite bilje, morate imati ulje lavande kod sebe. Stigli smo do kraja minijature. Gošća današnje emisije bila je Zdrinka Jezdić iz Aromavita instituta za aromaterapiju. Tekst iz njezine knjige Arhetipovi esencijalnih ulja čitala je Majda Makovec, snimatelj Renato Drvodelić, autorica Sanja Milovac. Do slušanja.